na pobjedi, komentar utakmice i evo tvoj prvi govor na čovjek. Sigurno teška utakmica i za nas. Tu za City se pokazala vrlo kvalitetna ekipa u prvom poluvremenu. Možda čak bili i bolji, ali u drugom poluvremenu mi smo postigli taj gol i onda smo pokazali naš kvalitet i riješili utakmicu. Pobjegniš prije toga je bila odlična lopta i onda sam ja pobjegao i zabio gol. Još jedna tvoja fantastična utakmica, nosiš radnik konstantno od početka sezone svojim igrama, pa kako to komentaršiš? Pa nije samo moja dobra utakmica prije svega svih igrača, svi smo odigrali odlično, kompaktno, svaki je dao svoj maksimum i mislim da smo zasluženo pobijedili. Šta to? Hvala lijepa.